proleti vrijeme. Suho lišće prekrije sve pute, zauvijek usta kad zanijeme, u albumu slike kad požute. Jednom kad u mislima se vratiš, kroz ilje u srcu što da stvori zima, kad prelistaš slike u albumu okružena svojim unucima, pitat će te znatiželjna djeca, tko je ovaj tu sa slike djeda? Zašto su mu oči tako sjajne? Što te tako zaljubljeno gleda? Reći ćeš im, jedan pjesnik to je, iz goranskoga malenoga sela, koji tražio je srce moje, ali ja ga tada nisam htjela. Reći ćeš im, pisao mi pjesme, godila je ta mi ljubav vrela. Znao je da meni prići ne smije, želio me žarko, a ja nisam htjela. Tražio je utjehu uz druge, nesretan, nedovršenog djela, radi mene umro je od tuge. Volio me, a ja nisam htjela. Sjećam se u očima mu sjaja, nikad više takvog nisam srela. Bilo bi nam kao usred raja, bilo bi nam, a ja